Sam Matea Doner, inače po zvanju stručna specijalistica menadžmenta, ali inače radim kao odgajatelj u poludnevnom boravku pri Centru za nestalu i zlostavljanu djecu. Dosta sam aktivna jer sam od malena zapravo u svim mogućim aktivnostima koje su mi se nudile u mojoj sredini sudjelovala i zapravo tek sada vidim da me to ispunjava. Dakle, radim kao odgajatelj u poludnevnom boravku, inače sam predsjednica Dobrovoljnog vatrogasnog društva Voćin. Od prošle godine i zamjenica predsjednika Vatrogasne zajednice Virovitičko-podravske županije. Član sam kulturno-umjetničke udruge u Voćinu, majka 2 djece, vozačica kamiona i eto, to bi bilo to. Još sam i edukantica na realitetnoj psihoterapiji i još puno edukacija sam prošla i prolazim. Samim tim vidim da tako radim na sebi i da nije bitno samo znanje koje dobijem, nego i iskustvo, a zapravo je cijeli život učenje i obrazovanje. Od malena sam u folkloru. Moja mama je bila član kulturno-umjetničke udruge u Voćinu. Volim pjevat, volim plesati, to je isto jedno veselje i iskorištavanje slobodnog vremena kojeg nemam puno, ali me ispunjava kao i sve ostale aktivnosti. Postala sam vatrogasac preko osposobljavanja koje je organizirala Vatrogasna zajednica županije. Nakon toga napredak u vatrogastvu je vatrogasac 1. klase pa dočasnik. Ja sam trenutno dočasnik, ali isto tako sam išla na ispit za vatrogasca s posebnim ovlastima i odgovornostima. S obzirom da sam na funkciji predsjednice DVD-a Voćin, želim pokazati i motivirati ostale članove da u životu ništa nije teško, a pogotovo raditi ono što voliš. Svi su nekako stigmatizirani i misle da je to puno oduzimanje vremena s obzirom da mi radimo dobrovoljno, ali jednostavno mislim da bi se svako trebao naći u nečemu što voli i educirati se i na takav način raditi na sebi, ali isto tako biti dobra okolnost za cijelu zajednicu. Uz sve edukacije i obrazovanje i aktivnosti s kojima se bavim, uspjela sam i u obitelji, a to je da sam majka 2 djece i želim poručiti svim majkama da ukoliko imaju volje, mogu postići i raditi ono što vole, jer ako je majka sretna, sretna su i djeca i cijela obitelj. Moje dosadašnje radno iskustvo bilo je u trgovini više. Kao prodavač voljela sam jako rad s ljudima, no međutim 2016. godine razboljela sam se, nisam mogla hodat, morala sam na štakama hodat. Sve razne pretrage su obavili, ustanovili su mi da bolujem od blažeg oblika osteogenesis imperfecte, to je kao teška osteoporoza. 2 godine sam si sama injekcije davala i onda sam završila na tretmanima na kralježcima. 10 kralježaka mi je očvrsnito, da mi se malo izravna kralježnica. Unatoč bolesti bitna je volja i nada za bolje. Uspjela sam završiti školovanje 1 godinu dana na učilištu Poetika u Osijeku, gdje su stvarno svi bili ljubazni, puno su pomagali u svemu. I evo, nakon završetka toga uspjela sam se i zaposliti. Radim već 7 mjeseci kao administrator u firmi gdje je prijevoznici, kamioni. Pa bolest mi je dosta pomogla i motivirala me, jer navikla sam, od kako sam završila školu, stalno sam bila u radnom iskustvu i baš mi je falilo 1 godinu dana kad nisam radila, baš mi je falilo. 1 godinu dana sam se obrazovala, 4 razreda sam se položila s odličnim uspjehom. Sa 36 godina bez problema sam
se primila knjige i učenja, bilo mi je lagano, stvarno bitna je puno volja i motivacija za učenje i nada u bolje. Na današnjem poslu puno lakše obavljam sve zadatke zbog školovanja koje sam imala sada i puno se lakše snalazim u svim papirima i svim zadacima. Preporučujem svima koji imaju volju i nadu u bolje za sutra, što sebi mogu bolje pomoći, da se prime u učenja. Ja sam Marinela. Hallo, ich bin Marinela. Hi, my name is Marinela. Ahoj, ja sam Marinela. Hola, yo soy Marinela. Bonjour, je suis Marinela. Moj materinji jezik je hrvatski jezik, a govorim i služim se španjolskim jezikom, francuskim jezikom, slovenskim jezikom, predajem engleski i njemački jezik, a služim se i hrvatskim znakovnim jezikom. Magistra sam edukacije engleskog i njemačkog jezika i književnosti i danas sam doktorantica na poslijediplomskom studiju na Filozofskom fakultetu u Osijeku. I za vrijeme studija i dan danas se i dalje rado usavršavam u Hrvatskoj i u inozemstvu. Pohađala sam tečajeve za nastavnike engleskog i njemačkog jezika u inozemstvu, zatim tečajeve Agencije za mobilnost i programe Europske unije, što me dovelo do e-twinning projekata u kojima mogu sudjelovati i nastavnici i učenici iz raznih europskih zemalja. Time se intenzivno bavim zadnjih 5 godina, tako da su učenici naše škole sudjelovali u preko 20 međunarodnih projekata. Svi su oni nagrađeni i nacionalnim i europskim oznakama kvalitete. Poučavamo učenike 21. stoljeća, pa smatram da i nastavnici trebaju imati te kompetencije. Osim toga, dolaze nam nova generacija učenika, tako da mislim da više nema mjesta tradicionalnoj učionici, nego se trebamo okrenuti suvremenim, inovativnim metodama rada, a bez nastavnika koji se neprestano usavršava to ne bi bilo moguće. Mogu reći da sam iznimno intrinzično motivirana, tako da osim ovog odgojnog i pedagoškog rada s učenicima, u zadnje 2 godine me iznimno zanima i pisanje stručnih i znanstvenih radova, te njihovo objavljivanje, kao i izlaganje na konferencijama. 21. to je prošla godina mi je bila iznimno plodonosna. Prije svega napredovala sam u zvanje mentor, zatim sam dobila nagradu Ministarstva znanosti i obrazovanja jer sam bila među najuspješnijim odgojno-obrazovnim djelatnicima u Republici Hrvatskoj. Zatim sam dobila priznanje za iznimna postignuća u području prosvjete Osječko-baranjske županije i ova nagrada Maslačak znanja mi puno znači, pa tako bi preporučila i djeci i mladima pa i odraslima da se trebaju cjeloživotno obrazovati. Nadam se da to pokazujem i svojim primjerom.